mjerilo vječnosti. Društvene pojave, sve dok postoje, moraju se podudarati sa željama ljudi u smislu da one same budu ljudska želja ili da osiguravaju ljudske želje. To znači da ih sam čovjek treba željeti i to iz dubine svoje nepatvorene prirode ili trebaju služiti kao sredstvo ostvarenja čovjekovih primarnih želja i ispunjavati čovjekove potrebe, čak iako ih čovjek ne želi, iako one same nisu krajnji cilj čovjekove prirode i naklonosti. Također, među čovjekovim željama postoje dvije vrste želja: prirodne i neprirodne želje, to jest želje koje su rezultat ovisnosti. Prirodne želje su one želje koje su proizišle iz prirodne građe čovjeka. Postoji niz stvari koje svaki čovjek želi samim tim što je čovjek. Još niko nije tvrdio za sebe da je otkrio njihovu tajnu. Na primjer. Čovjek želi da istražuje na polju znanja. Isto tako, on voli lijepe prizore. Želi da unatoč svim mukama i tegobama osnuje porodicu i dobije potomstvo. Želi da se osjeća s drugima i da služi drugima. Ali zašto čovjek želi da istražuje? Šta je taj osjećaj istraživanja i nastojanja da se dosegne zbilja? Zašto je čovjek zainteresiran za lijepe prizore? Zašto se ljudi osjećaju prijatno i uživaju u lijepo uređenoj sali kada se upriliči neka proslava? Zašto čovjek želi osnovati porodicu? Zašto u čovjeku postoji saosjećanje i samilost prema drugima? Ovo je niz pitanja koja postoje. Međutim, bilo da možemo dati odgovor na ova pitanja ili ne, ono što je za nas neosporno jeste činjenica da su ove želje prirodne. Osim ovih prirodnih želja, ponekad se u ljudima javlja niz drugih želja koje se nazivaju ovisnosti. Ovisnost se može napustiti i podložna je promjeni, Velika većina, gotovo svi ljudi, možda od 199, a od 1999 ljudi ima naviku da pije čaj. Veliki broj ljudi naučio je da puši cigare. Nešto manji broj konzumira alkohol i nargilu. Manji broj ovisan je o heroinu. Ove stvari malo pomalo prerastaju u želje. I čovjek u istoj mjeri u kojoj želi neke prirodne stvari želi i one koje su njegova sekundarna priroda. Međutim ove želje su vještačke i mogu se napustiti i odbaciti. To znači da ih osoba može napustiti i ostaviti tako da ih u potpunosti zaboravi. Buduće generacije mogu se odgojiti tako da uopće ne razmišljaju o tome. Međutim prirodne želje nisu takve ne mogu se napustiti i odbaciti ako ih uskratimo jednoj generaciji naredna generacija sama će ići za njima na primjer na početku komunizma nije se razmatralo samo pitanje zajedništva u imetku govorilo se o uništenju temelja porodice pod nazivom prisvajanje smatrali su da gdje god se javi prisvajanje, ono dovodi do nesreće kod čovjeka. Bilo da se radi o prisvajanju i metka i bogatstva, ili prisvajanju žene i muža. Međutim, ova teza nije mogla naći mjesto u svijetu. Zašto? Zbog toga što je želja za osnivanjem porodice jedna prirodna želja. To znači da svaki muškarac u onom sloju društva u kojem se nalazi želi da ima ženu i da ta žena bude isključivo njegova kako bi dijete koje dobije s njom bilo njegovo. Želja za djetetom, odnosno želja za nastavljanjem postojanja kroz potomstvo, prirodna je i urođena želja. Čovjek dijete smatra nastavkom svoga postojanja kao da čovjek posjedovanjem potomstva vidi svoju egzistenciju postojanom. Kada nema potomstvo, smatra svoju lozu presječenom. Jednako kao što čovjek želi imati vezu sa svojom prošlošću, želi znati za svoje pretke i teško mu je živjeti, a da ne zna svoje porijeklo, da ne zna komu je majka, da ne zna komu je otac. Isto tako teško mu je živjeti, a da ne zna na koji način će se nastaviti njegovo postojanje i ko će u narednim generacijama biti njegov potomak. Čovjek ne može tako živjeti i ovo je suprotno prirodnim čovjekovim željama. Zbog toga se svijet nije pokorio ovim težnjama. One su ostale umrtvljene. Prije 2300 godina, Platon je iznio ovakav prijedlog, ali za jedan sloj društva, a ne za sve slojeve, za vladare, filozofe i filozofe vladare. On je to smatrao jedinim načinom da se spriječe zloupotrebe. Međutim, poslije sam Platon odustao od tog prijedloga i smatrao ga pogrešnim. Kasnije, u 19. stoljeću i početkom 20. stoljeća, ponovo je iznesen taj prijedlog ni ovoga puta čovjek ga nije prihvatio. Zašto? Zbog toga što je u suprotnosti s čovjekovom prirodom. Filozofi imaju pravilo koje kaže: Prisila ne traje dugo. To znači da nešto što nije prirodno neće potrajati. Sve što bude neprirodno brzo će nestati. Jedino će opstati ono što je prirodno. Stav suprotan navedenom je to da su prirodni tokovi dugotrajni. Imaju mogućnost opstanka, dok neprirodni tokovi nemaju mogućnost opstanka. Prema tome, ako vjera želi da opstane na ovome svijetu, treba posjedovati jednu od dvije navedene karakteristike. Prva karakteristika je da treba imati mjesto u čovjekovoj prirodi, to jest u dubini čovjekove nepatvorene prirode. Sama vjera treba biti želja u čovjekovom biću. U tom slučaju, sve dok je čovjek na ovome svijetu, i vjera će da opstoji. Ali, ako ona sama nije čovjekova želja, onda, u najmanju ruku, treba biti sredstvo, to jest, treba omogućiti neku drugu čovjekovu želju ili druge želje. Međutim, ni ovo samo nije dovoljno potrebno je da bude takvo sredstvo omogućavanja želja da ga ni jedno drugo ne može nadomjestiti znači trebamo pretpostaviti da čovjek ima niz potreba koje samo vjera ispunjava i zadovoljava ništa osim vjere nije moćno da ih ispuni i zadovolji u suprotnom ako se u ovom svijetu javi nešto što može kao vjera ili bolje od vjere ispuniti potrebe i želje koje je vjera ispunjavala i zadovoljavala, vjera će nestati. Naročito ako ih to nešto ispuni i zadovolji bolje od vjere. U napretku civilizacije mnogo je stvari koje se pred našim očima vrlo brzo mijenjaju. Jedna stvar dolazi namjesto druge najveću ilustrativan primjer Do unazad nekoliko godine svi smo oblačili pamučne čarape. put su se javile najlonske čarape. Čim su se one pojavile, pamučne su izbačene iz upotrebe. Čak su svi oni koji su živjeli na račun proizvodnje i prodaje takvih čarapa promijenili zanimanje jer čovjek nije zaljubljen u izgled pamučnih čarapa. Čovjek oblači čarape iz jasnih razloga. Želi da čarape budu dugotrajne, lijepe i mehke. Kada se pojavi nešto što je dugotrajnije i nježnije od onoga što je isplativije, ono se izbacuje iz upotrebe. Pamučne čarape su neko vrijeme zadovoljavale čovjekove potrebe. Međutim, sada se javilo nešto drugo, što mnogo bolje zadovoljava čovjekove potrebe. Isto tako, kada se pojavila svjetiljka na električnu energiju, fenjer se morao izbaciti iz upotrebe. Zašto je čovjeku trebao fenjer? Trebao mu je da zadovolji potrebu. Pojavila se električna sjelica. Njena svjetlost je bila bolja i nije ispuštala dim. Zbog toga je prvobitna svjetiljka bačena. Morala je otići, jer je električna sjelica na bolji način zadovoljavala čovjekovu potrebu. Međutim, ako postoji nešto što u čovjekovom društvu ima tako visok položaj, da ga ništa ne može nadomjestiti, to jest da ništa drugo ne može zadovoljiti onu potrebu koju ta stvar zadovoljava, da ne može posjedovati umijeće koje ta stvar posjeduje i da ne može obaviti posao koji ona obavlja, ona će nužno opstati. Ako poslodavac u nekom preduzeću bude imao jednog radnika, i pojavi se drugi bolji od ovoga poslodavac će silno željeti da da otkaz prvome a na njegovo mjesto dovede boljega međutim ako prvi radnik bude posjedovao neko unikatno umijeće ne postoji vjerojatnoća da će mu poslodavac dopustiti da ode pazit će ga i čuvati prema tome ako vjera bude htjela opstati, treba i sama biti dio čovjekovih želja i potreba ili treba osigurati čovjekove želje i potrebe i to na jedinstven način. Na svu sreću, vjera ima obje ove karakteristike, to jest ona je dio prirodnih i emocionalnih čovjekovih želja, a u pogledu osiguravanja ljudskih potreba i želja posjeduje položaj koji je nezamjenjiv. Ako malo bolje analiziramo, uvidjet ćemo da uopće ne postoji mogućnost da je nešto drugo nadomjesti.